Da li je Marija Bogorodica ili nije? Katolci, pravoslavci i luterani kažu da Marija jeste Bogorodica, a pripadnici drugih hrišćanskih crkava, kao i neki pojedinci, uglavnom kažu da ona nije Bogorodica jer Bog nije rođen, nego vječan i neuzrokovan. Marija nije rodila Boga jer Bog je duh, ali možemo reći da je rodila Boga u tijelu. Nigdje u Bibliji ne postoji izričit izraz Bogorodica. Ja ne koristim izraz Bogorodica, ali nemam problem sa tim ukoliko se to shvati na ispravan način. Navešću primjer. Isus je Bog. I sad se postavlja pitanje. Da li to znači da je Bog umro na krstu, budući da znamo da je Isus umro na krstu? Uobičajen odgovor je da Bog ne može umrijeti kao duh bez tijela, ali da je taj isti Bog uzeo tijelo na sebe i time omogućio sebi da može umrijeti. Dakle, Bog ne može i Bog može umrijeti istovremeno, samo zavisi kako gledamo na to. Bog kao duh bez tijela ne umire nikad, ali budući da je duh uzeo tijelo na sebe, time je omogućio sebi da umre tijelom. Tako isto, Marija nije Bogorodica, a istovremeno i jeste, u zavisnosti šta podrazumijevamo pod tim. Jer Boga kao duha bez tijela niko ne može roditi jer je on vječan i neuzrokovan, ali ako govorimo o duhu koji je uzeo tijelo, tada možemo reći da Marija jest Bogorodica. Vrlo jednostavno. Ali ljudi vežu odvojene ideje jedne za drugu i zbog toga se plaše ovakvih izjava, jer možda misle da ja sad ovim tvrdim da je Marija bezgrešna, da nije imala drugu djecu, da je uznesena, da joj se treba moliti i slično. No, ništa od toga ne tvrdim. Prvo, grešna je, drugo, imala je drugu djecu nakon Isusa, treće, nije uznesena i četvrto, ne treba joj se moliti. Dakle, ne budimo robovi riječima, nego se bavimo idejama koje stoje iza riječi.